Ženska pjevačka skupina Kuda Dženka iz Đurića djeluje još od osnivanja društva od 1983. godine, ali s povremenim prekidima. Nastupali su na raznim manifestacijama šokačkog karaktera na našem području, ali i šire. Trenutno broje 12 članica. Nastupaju s pjesmama Lipo ti je rano uraniti, Majka Mari ko se plela i Zvjezdice Danice.